danas osobe s invaliditetom imaju lakši pristup bazenima gradskih bazena u Osijeku. Naime, u rad je pušteno posebno vozilo koje osobe s invaliditetom spušta u bazen, a rekreacija u vodi je osobama s invaliditetom prijeko važna. To je jedan novi medij voda u kojem mi imamo daleko bolje i poboljnije mogućnosti kretanja, da tako kažem. Grad Osijek je preko povjerenstva za osobe s invaliditetom kupio ovo posebno vozilo koje stoji 70.000 kuna, a nemjerljiva je pomoć pri ulasku u bazene, što se vidjelo po osmisima onih što su ga prvi danas isprobali. Ja ću nastojati pronaći načine da taj osmijeh izazovem i drugim akcijama da se ti invalidi osjete kao sastavni dio naše zajednice, jer oni to i jesu. A snaga se neke zajednice mjeri po tomu koliko odgovara na potrebe svojih najslabijih članova. Vi znate da u ljetnom dijelu sezone na Copacabani imamo isto dosta osoba sa posebnim potrebama. Do sad smo to rješavali na razno razne načine, ali evo, s ovim vozilom ćemo i tu, da kažem, potrebu koja je bila nužna rješavati preko ljeta na Copacabani, a u zimskom periodu na bazenima Gradske vrti. Recimo još da je korištenje gradskih bazena za osobe s invaliditetom potpuno besplatno, a sada dakle i puno lakše.